pripadamo generaciji koja je imala sreću. Možemo biti ponosni, unucima treba pričati šta smo doživjeli. Nemojmo dopustiti da nam Hrvatska država poput pijeska procuri kroz prste. Zato to neko drugi želi. Zato moramo biti jedinstveni. I zato domoljubna koalicija. Ne zato da bi mi sutra dijelili sinekure funkcije, nego je došlo vrijeme da se organiziramo nadstranački. Postoji jedna nadstranka, a to je Hrvatska država, dragi prijatelji, i hrvatski narod. Svi ste vi svjesni što smo to imali ove 4 godine u Hrvatskoj. Imali smo 4 godine obećanja i 4 godine propadanja. O tome sam razgovarao obilazeći našu županiju i sa poljoprivrednicima, obrtnicima, gospodarstvenicima, umirovljenicima, našim braniteljima i primijetio sam ono što je svima zajedničko, a to je da je daljnja obećanja Hrvatskoj ne trebaju. Hrvatskoj treba novo vodstvo koje će donijeti stvarne promjene. 8. studenog Hrvatska izabire promjene, dosta je ove nenarodne vlasti, dosta je Milanovićeve nesposobnosti, dosta je zaostajanja naše zemlje. Nakon 4 godine promašene SDP-ove vlade koja je zemlju dovela u kolaps i iscrpila narod, potrebno je u Hrvatskoj vratiti ozračje u kojemu će roditelji, škola i društvo odgajati djecu prenoseći im i učeći ih ljubavi prema domovini i njezinim svetinjama. Nema veće nesreće za državu kada je mladi, obrazovani ljudi napuštaju odlazeći trbuhom za kruhom, a našu Hrvatsku napuštaju čitave obitelji. Procjene govore da je u zadnje 4 godine dok nas je vodila anacionalna vlada nesposobnih ministara Hrvatsku napustilo 100.000 ljudi. Recimo tomu dosta kada 8. studenoga budemo birali nove ljude koji će voditi Hrvatsku. 47. metu tavane, a danas naš hrvatski seljak na koljenima, samo mu je ponos ostao. Pa dosta, dragi prijatelji. Pa ko su to oni? Ko su ti ljudi? Kakvim osjećajima vode Hrvatsku? Kakvi su to ljudi koji su 90. godina, kad je trebalo glasovati za slobodnu Hrvatsku, pobjegli iz Hrvatskog sabora? Ti ljudi po okriljem noći uvode ćirilicu u Vukovar, obespravljuju prava hrvatskih branitelja. Ti ljudi svoje govore umjesto Hvaljen Isus i Marija počinju sa dobroveče drugovi i drugarice. I gdje smo mi to? Pa opet na početku. Opet Hrvatska treba zajedništvo i treba hrvatske sinove. Dame i gospodo, 47. naša mladost odlazila je po Argentini. 71. po okrilju noći uništeno je sve što je hrvatsko. 91. nestaje naša mladost. A 2015. 400 obitelji odseljava iz Brodsko-posavske županije, u Novoj Gradiški nema ponovo cijelog razreda djece. Svi mi dobro znamo da Hrvatska raste, ali nažalost raste u krivom smjeru. Rastao je javni dug. Sve vlade u posljednjih 20 godina Hrvatsku su zadužile za 200 milijardi kuna, a ova vlada u samo 4 godine za 100 dodatnih milijardi kuna. Rastao je broj nezaposlenih. U njihovom mandatu smanjen je broj zaposlenih za 80.000 radnih mjesta. I samo u zadnjih mjesec dana više od 13.000 hrvatskih građana ostalo je bez posla i završili su na Zavodu za zapošljavanje. Rastao je broj blokiranih. Njih je danas 3 puta više nego što je bilo 2011. godine kad su oni došli na vlast. Danas je ta brojka 320.000 blokiranih hrvatskih građana. Ona se nažalost svaki dan mijenja, ali nažalost u gorem smjeru. Kao što ste čuli, rastao je i raste broj ljudi koji napuštaju našu zemlju zbog ekonomskih prilika, ekonomske situacije. Više se ne zna koliko je desetaka tisuća naših ljudi otišlo van iz naše zemlje, ali ono što se zna, nažalost, zna se da najviše tih ljudi otišlo iz naše Slavonije. Sjetite se što su oni napravili kad su došli na vlast. Odmah su povećali PDV,
trošarine, cijene svih energenata i na taj su način izvukli dodatno iz džepova vaših i džepova hrvatskih građana ove 4 godine 10 milijardi kuna. Smanjen je broj zaposlenih za 2000 radnih mjesta, zatvoreno je 380 obrta, propalo je 700 OPG-ova, graditeljski sektor je prepolovljen, gospodarstvo se urušilo i značajno je umanjen standard naših građana. I svi smo mi postali žrtve njihove loše politike. Mijenjaju se likovi, ali situacija ostaje isti. Uvijek isti simptomi. Kad dođu na vlast, negiraju sve ono što smo stvarali 90-ih. Negiraju sve ono što je dio naših emocija. Negiraju sve ono što je doktor Tuđman, oni što su branitelji načinili. Sjećate se njihovog izričaja. Branitelji, kriminalci, invalidi Domovinskog rata, lažni invalidi. Sjećamo se toga. A danas imamo nešto drugo. Domovinski rat je građanski rat. Hrvatska država je slučajna država. U borbu, u obranu Hrvatske išli su samo oni koji nisu obrazovani i koji nemaju novca, koji nisu bogati. To oni danas govore. A kakav je to odnos prema vlastitom narodu? Rečeno je ovdje, smrdim braniteljski šator. Da li im to smrde branitelji? Da li im to smrdi činjenica da smo branili svoju domovinu? Da li im smrdi činjenica da smo htjeli svoju nezavisnu državu? Da li im to smrdi? Šta im miriši? To je pravo pitanje. Kakve vrijednosti iz kakvih sustava, prijatelji moji? I to je ta opasnost o kojoj pričam i želim da budemo toga svjesni. Želim da to svojoj djeci usađujemo. I djeci, naše djece, moraju znati kako je nastala Hrvatska država. Da je nastala žrtvom hrvatskog naroda, da je preskupa. Da je preskupa da bi se oni koji ju nikad nisu htjeli danas sa njom poigravali. Domoljubna koalicija na liste je stavila najbolje, najstručnije, ljude koji svojim imenom i prezimenom, radom i čašću kroče u naše ime do pobjede. Pozdravimo kandidate na listi za 5. izbornu jedinicu. Idemo redom. Ona je uspješna gradonačelnica grada Pleternice, privatna poduzetnica, voditeljica izbornog stožera Hrvatske demokratske zajednice 5. izborne jedinice, majka 4 djece, snaga i budućnost Hrvatske demokratske zajednice. 14. na listi gospođa Antonija Jozić. On je diplomirani inženjer cestovnog prometa, otac 3 djece, član predsjedništva i predsjednik Hrasta Brodsko-posavske županije, pripadnik Hrvatske gorske službe spašavanja, kao 13. na listi gospodin Stipo Lemešić. Inženjerka prometa, majka 2 djece, predsjednica zajednice žena Katarina Zrinski Brodsko-posavske županije, viši stručni suradnik za promet u Brodsko-posavskoj županiji, aktivna u svim humanitarnim akcijama, kao 12. na listi gospođa Ljubica Maksimićuk. Diplomirani pravnik, uspješni dugogodišnji gradonačelnik grada Županje, predsjednik gradskog odbora HDZ-a grada Županje, zastupnik u Hrvatskom saboru, otac 3 djece, 11. na listi gospodin Davor Miličević. Zamjenik župana Brodsko-posavske županije, predsjednik županijskog HSS-a i član nacionalnog predsjedništva HSS-a, predsjednik regionalne organizacije HSS-a Slavonije, sudionik Domovinskog rata, kao 10. na listi gospodin Davor Vlaović.
Ovaj gospodin, on je dragovoljac Domovinskog rata, general Hrvatske vojske, utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice, a sada uspješan župan Požeško-slavonske županije, otac 3 djece, ponosni djed 7 unučadi, čovjek iz naroda, kao 9. na listi, general Alojz Tomašević. I ovaj je gospodin sudionik Domovinskog rata, dozapovjednik specijalne policije, vijećnik u općini Jarmina, predsjednik udruge specijalna policija Krpelj Vinkovci, dopredsjednik udruge specijalne policije Domovinskog rata, kao 8. na listi gospodin Stevo Culej. Ima tu još dragovoljaca Domovinskog rata. Jedan od prvih povratnika u grad Ilok 1997. Zamjenik gradonačelnika grada Iloka, utemeljitelj i glavni tajnik HSP-a dr. Ante Starčević, otac 3 djece, ponosni djed 2 unučadi, kao 7. na listi gospodin Pero Ćorić. A ova gospođa, ona je profesorica i ravnateljica osnovne škole do izbijanja afere Sabo. Aktualna zamjenica gradonačelnika grada Vukovara, supruga branitelja Strpinjske ceste, majka 2 djece, kao 6. na listi gospođa Marija Budimir. Doktor veterine, dugogodišnji uspješni župan Brodsko-posavske županije, član odbora regija Europske unije, otac 3 djece, 5. na listi gospodin Danijel Marušić. Dragovoljac Domovinskog rata, otac 4 djece i ponosan djed 2 unučadi, potpredsjednik Hrvatskog sabora, politički tajnik i član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, kao 4. na listi gospodin Tomislav Čuljak. Zastupnik u Hrvatskom saboru, otac 4 djece i ponosni djed 4 unučadi, predsjednik županijskog odbora HDZ-a Požeško-slavonske županije, član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, predsjednik uz čije je vodstvo Hrvatska demokratska zajednica ostvarila povijesni uspjeh u svim gradovima, općinama i županiji. Jednostavno čovjek pobjednik, 3. na listi gospodin Franjo Lucić. Diplomirani inženjer graditeljstva, otac 2 djece, već 20 godina direktor uspješne tvrtke Brodska Posavina d.d., predsjednik Skupštine Brodsko-posavske županije, predsjednik županijskog odbora i član predsjedništva HDZ-a, 2. na listi gospodin Pero Ćosić. I ostaje nam još jedan gospodin, diplomirani inženjer kulturne tehnike, predsjednik županijskog odbora HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije, potpredsjednik Hrvatske demokratske zajednice, otac 2 djece i ponosni djed 4 unučadi, čovjek koji ne zna za poraze, u 3. mandatu župan Vukovarsko-srijemski, 1. na listi gospodin Božo Galić. Moram reći da sam sretan što je odbrojavanje pri kraju, jer sam siguran u našu pobjedu, siguran sam u 10 mandata na našoj izbornoj jedinici i siguran sam
Siguran sam u apsolutnu pobjedu na ovim izborima svih izbora. Siguran sam zato, dragi prijatelji, zato što naša domoljubna koalicija je ponudila hrvatskim građanima najbolji program, ponudila je ljude koji taj program mogu oživotvoriti i izboriti bolju budućnost za naše građane. Čuli ste našu listu 5. izborne jedinice, listu broj 3 na ovim izborima. To je lista koja je sastavljena od ljudi, kompetentni ljudi, ljudi koji su poznati svojoj sredini, a i šire, ljudi koji rade ili su radili bilo u izvršnoj ili predstavničkim tijelima lokalne i područne samouprave, ljudi koji najbolje poznaju probleme naših građana i ljudi koji će, siguran sam, najbolje te probleme pretočiti u projekte. Jaku i ponosnu Hrvatsku koju će nakon ove nedjelje voditi domoljubna koalicija predvođena Hrvatskom demokratskom zajednicom i koalicijskim partnerima, koja ima program, koja ima vama poznate ljude koji hoće i znaju služiti svome narodu. Program domoljubne koalicije Hrvatska 5+, podloga je za stvaranje uvjeta da se mladi ljudi zapošljavaju u Hrvatskoj, da uz poticajne mjere rješavaju stambeno pitanje i zasnivaju obitelj. Preokrenut ćemo situaciju u kojoj danas naši roditelji od svojih mizernih mirovina uzdržavaju svoju djecu pa i unučad. Vratit ćemo život u napuštena sela kojih je prepuna naša Slavonija, stvarajući socijalnu i društvenu infrastrukturu za obitelji dostojne europske Hrvatske u 21. stoljeću. Revitalizacija poljoprivrede i ruralnih krajeva. To je najveći hrvatski potencijal koji je nažalost zapostavljen i zbog toga je naša Slavonija danas najsiromašnija hrvatska regija, a jednom pametnom poljoprivrednom politikom naša Slavonija može osigurati prehrambenu neovisnost Hrvatskoj, a može osigurati, siguran sam, i za 10 milijuna ljudi. Nažalost, mi danas uvozimo preko 50% prehrambenih proizvoda, Slavonskom Brodu vratiti mjesto lidera u metaloprerađivačkoj i drvnoj industriji. Brodsko-posavska županija postaće prometno središte, a grad Brod lučki grad. Borit ćemo se da područje Luke Brod postane područje posebnih investicija, posebice velike investicije toplane elektrane koje ova Vlada sustavno zanemaruje. I smatramo da poslovne zone moraju biti izvorište radnih mjesta, a ne sabirni centri za izbjeglice. Cijenim svako radno mjesto i svako novo radno mjesto je dobro došlo, ali osobno smatram da grad Slavonski Brod ne treba i ne smije biti u svijetu pozvan kao izbjeglički grad, već će se truditi i raditi da Slavonski Brod bude grad lider industrije, gospodarstva i poduzetništva. I po tome trebaju biti poznate sve gospodarske zone Brodsko-posavske županije. Naravno da ćemo se učiniti sve da grad Slavonski Brod postane sveučilišnim centrom. Nećemo dozvoliti odlazak državnih institucija iz središta našeg grada i naše županije. Gospodarskim oporavkom Hrvatske, stvaranjem novih radnih mjesta i zapošljavanjem stvorit ćemo uvjete da možemo majkama s većim brojem djece osigurati status majke odgojiteljice. Udvostručit ćemo pomoć za novorođenčad, za svako novorođeno dijete država će roditeljima dati pomoć u iznosu od 1000 eura. Za zaposlene žene na rodiljnom dopustu jamčimo razinu prihoda koje primaju dok rade. Jer što će nam škole, igrališta, tvornice, ceste i sve ljepote prekrasne nam Hrvatske ako nećemo imati Hrvata? Jedan od najvećih hrvatskih pjesnika, nadasve veliki domoljubi Hrvat, Antun Gustav Matoš napisao je: "I dok je srca, bit će i Kroacije." A ja punoga srca, zajedno sa svima vama, ovdje večeras dodajem: dok je HDZ-a i domoljubne koalicije, bit će ponosne i jake Hrvatske.
Budućnost je i poljoprivreda, i hrana, i proizvodnja, i poduzetništvo. I tu stavljamo akcenat, dragi prijatelji. I to je smisao našeg programa. To je smisao, to su akcenti našeg programa i naših 50 projekata koje smo pripremili. Jaka Hrvatska jamči skrb o našoj tradicionalnoj obitelji koju čine muškarac i žena i njihova djeca. Skrb o obitelji znači i stvaranje uvjeta za obitelji sa većim brojem djece. U postizanju ovih ciljeva važna je uloga žena i vas koji živite u gradu i naših žena na selu. Žena, majki, domaćica, poljoprivrednica na obiteljskim gospodarstvima, zaposlenih i poduzetnica. Ne kaže se uzalud da žena drži 3 ćoška kuće. Stoga večeras ovdje posebno pozdravljam sve vas, djevojke, žene, majke, bake, a posebno članice zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski. Među nama je i naša vjerna članica zajednice žena Katarina Zrinski, naša teta Liza koja ima 93 godine. Evo, molim vas da i nju pozdravite. Radit ćemo i na onim vrijednostima, onim hrvatskim vrijednostima koje je ova Vlada pokušala gurnuti pod tepih i prepustiti zaboravu. Prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu vratit ćemo najvažnije mjesto među velikanima hrvatske povijesti. Zalagat ćemo se za donošenje Ustavnog zakona o zaštiti digniteta i dostojanstva hrvatskih branitelja i Domovinskog rata. Vratit ćemo ukinuta mirovinska prava hrvatskim braniteljima i riješit ćemo status pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Posebice želim istaknuti da ćemo voditi politiku Hrvatska zemlja bez kompleksa, a posebno kad se radi o iseljenoj Hrvatskoj i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I mi smo domoljubna koalicija. Mi smo oni koji Hrvatsku volimo od rođenja. Mi smo oni kojima srce brže zakuca kad zasvira Lijepa naša. Mi smo oni koji u našim zastavama imamo tu kockicu sa hrvatskog grba, crveno obojano krvlju naših predaka u velikom htjenju i borbi za slobodnom Hrvatskom. Najveći sin hrvatske povijesti, dr. Franjo Tuđman. Stalno su nas htjeli dijeliti. Stalno su htjeli dijeliti da nam lakše upravljaju s nama. Govorili su da Šokci nisu isto ko Zagorci. Nedavno su rekli da Bunjevci u Vojvodini nisu Hrvati. Da su Hrvati iz Bosne ponosne Hrvati 3. kategorije ili Hrvati sa tvrdog kamena hercegovačkog. I ovaj čovjek, ovaj hrvatski sin 90. godine rekao je: ne puče hrvatski, ne smijemo se dijeliti, mi smo jedan narod. Mi idemo u pobjedu, mi idemo za slobodnom Hrvatskom. I na tom putu 15.000 hrvatskih sinova dalo je svoje živote. 600 samo u Brodsko-posavskoj županiji, 600 u 101. Bosansko-brodskoj brigadi, 700 u 103. Drvenskoj brigadi. Preko 30 djece ovdje u Slavonskom Brodu postali su anđeli na nebu i niko to nije niti odgovarao, niti spominjao. Pa šta je to, dame i gospodo? To je prevelika cijena koju smo platili ovu našu hrvatsku slobodu. Zahvaljujući velikanu hrvatske povijesti, najvećem, što više prolaze dani, mjeseci i godine, taj čovjek je sve veći i veći, a zove se dr. Franjo Tuđman. Hrvatska jednostavno ne smije imati čovjeka koji dođe u grad Slavonski Brod i naše sugrađane pozdravi sa drugovi i drugarice. To ne zaslužuje niti jedna
To ne zaslužuje niti jedna zemlja, kao li naša lijepa domovina. Dragi prijatelji, dajte nam u nedjelju potporu da ponovno, kao i 90-ih, zajednički vodimo jedinu nam domovinu Hrvatsku. Hrvatsku trebaju voditi hrvatski domoljubi, oni koji neće vladati nego služiti hrvatskom narodu. Dragi prijatelji, neću pogriješiti ako pozdravim Bog i Hrvati, ako pozdravim vjera u Boga i hrvatska sloga ili bilo kojim hrvatskim domoljubnim pozdravom. Ali završit ću sa onim predivnim riječima. Nek nas čuva sve dragi Bog da možemo čuvati i graditi jedinu domovinu Hrvatsku. Nemaju pravi argumenata za jednu kvalitetnu diskusiju, nemaju dobre programe i boje se snage ove naše domoljubne koalicije. Zato, dragi prijatelji, 8. studenoga izađimo na izbore, pokažimo našu stvarnu snagu, izaberimo promjenu koju Hrvatska treba i zaslužuje. Idemo svi zajedno za ponosnu i jaku Hrvatsku. Molim vas jedinstvo. Ovo nije borba za ničije sinekure. Ovo nije borba za parcijalne interese pojedinih stranaka. Ovo je borba za Hrvatsku. A ja ću, kao novi premijer, rečeno je tu, služiti svojoj domovini jer ju volim, jer me tako moj otac naučio. Svakog dana mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. Nemir je u srcima, a ljubav u nama. Ima samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe. Pjesma putuje 1000 generacija noćas nestala. Cijeli svijet je sada sa nama. Domoljubna koalicija vas poziva. Izađimo u nedjelju 8. studenog na izbore diljem Lijepe naše. Zajedno izaberimo jaku Hrvatsku. HDZ. Zajedno za jaku Hrvatsku.